postoje tako ti neki određeni recepti za koje se smatra kako su jednostavni, kako nisu problem napraviti čak ni početnicima u kuhinji. To baš i nije tako. Zato danas idemo razbiti te nekakve predrasude i napravit ćemo sasvim jednostavnu biskvitnu roladu. U osnovi, u ovom ćemo receptu napraviti biskvitno tijesto koje ćemo rasporediti preko velikog lima, ispeći ćemo ga, zatim premazati odgovarajućim nadjevom, zamotati u roladu i dobiti jako finu slasticu. Bok svima, ja sam Sandra Kašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti tu famoznu biskvitnu roladu koja tako jednostavno zvuči. Za nju nam trebaju čak i nekakve osnovne namirnice. Jaja, šećer, brašno, ulje, vanilin šećer, može i ne mora, nešto malo praška za pecivo. Znači sve su to one namirnice koje manje više najčešće imamo kod kuće. Za početak jaja moramo razdvojiti bjelanke i žumanjke. Znači pripremiti si dvije posude, u jednu idu bjelanci, u drugu idu žumanjci. Čim smo ih razdvojili, bjelanke stavljamo da se umute u čvrsti snijeg od bjelanjaka, možete to ručnim mikserom, možete u kuhinskom stroju, a od žumanjaka napravit ćemo onu baznu smjesu. Znači žumanjcima odmah sada dodajemo svu predviđenu količinu šećera i odmah dodamo i jedan vanilin šećer i mikserom sada to miksamo dok li postane onako svijetla, žuta, papuljasta masa. Nakon par minuta u ovu smjesu polako ulijemo ulje i konstantno miksamo kako bi se ulje fino rasporedilo i spojilo. Brašno i prašak za pecivo koji smo si odvagali prije toga prosijemo u ovu smjesu, ali nećemo staviti sve odjedanput nego recimo u dva navrata kako bi se lakše umiksalo sa ovom smjesom. A prosijavamo iz razloga kako bi nam biskvitna smjesa bila što prozračnija i rahlija. U toku ovog umiksavanja suhih sastojaka, znači brašna i praška za pecivo, u smjesu polako dolijemo vruću vodu, znači malo pomalo. Jednostavno kako bi smjesa bila onako lakše, da bi se lakše izmiksala. A voda mora biti vruća jer upravo to će utjecati na to da nam roladica ne puca nakon pečenja. Umiksamo dobro pa dodamo i ostatak brašna. Žuti dio smjese nam je gotov i sada je vrijeme da mu dodamo i bjelanke koje smo umutili u čvrsti snijeg. Opet bjelanke kao ni brašno u onom koraku nećemo dodati odjedanput, nego na 2-3 puta i lagano ovako umješavati, jednostavno zato kako bi se lakše sve skupa povezalo. Bjelanke utučene u čvrsti snijeg, vidite i sami, dodajemo ručno i lagano ovako miješamo. Razlog je taj što želimo da nam biskvitna smjesa i biskvit nakon pečenja bude što rahliji. Kod izrade biskvitne rolade bitni su ti nekakvi mali koraci koje ja sada radim, koji se na izgled ne čine toliko bitni, ali ipak čine razliku. Znači, vi ste ovo biskvitno tijesto mogli napraviti i malo drugačije. Naprimjer, ako ste totalni početnik u kuhanju, a želite ovo napraviti i mučite se sa razbijanjem jaja i sa odvajanjem bjelanjaka i žumanjaka, možete ovo napraviti tako da ne razdvojite bjelanjke i žumanjke, nego da kompletno cijela jaja miksate sa svim ovim sastojcima. Ispašće to ok, bit će jestivo naravno, ali bit će puno rahlija rolada ako se ovako odvoje bjelanci i žumanjci pa se umiješa evo na upravo ovakav način. Znači mala jedna razlika koja je, evo, ja sam primijetila s obzirom da pripremam stvarno jako dugo po ovom receptu, stvarno čini to da nam biskvitna rolada bude fina i ukusna. S obzirom da radimo taj jedan bazični kolač koji sam po sebi nema puno sastojaka, nema puno kreme, vidjet ćete poslije kad je budemo premazivali sa nadjevom, onda mora barem ta biskvitna smjesa biti jako dobro odrađena. Kada smo dobro spojili tu našu biskvitnu smjesu, izlijemo je u pripremljeni lim za pečenje, preko papira za pečenje. Znači, to je ovaj veliki lim ili tepsija koja ide uz pečnice, neke su možda malo veće, neke malo manje, nije to toliko bitno, bitno je samo da nije ona mala tepsija, onaj mali lim za one standardne kolače, nego da je evo upravo ovako velik i širok. Zato što ćemo raditi roladu i ona u stvari mora nakon pečenja biti tanka, ne predebela. Znači, izlijemo tijesto i lagano ga rasporedimo preko cijele površine, tako da bude ravnomjerno, znači svuda da bude jednake debljine. Evo ga, sada nam je naša roladica spremna za pečenje.
Pečnica neka vam bude zagrijana na 180 stupnjeva i peći će se nekakvih 15 minuta. Svakako nakon tih čak i 10 minuta dođite provjeriti u kakvom je stanju vaša rolada, jer može se dogoditi ako imate malo jaču pečnicu da ona bude prije gotova. S obzirom da pečemo u velikom limu, ona će se brže ispeći. Znači, kada bismo ovaj kolač ovako biskvitno tijesto pekli u nekakvom malom limu za pečenje, onda bismo ga morali peći barem 20 do 25 minuta, možda čak i pola sata ako imate malo slabiju pečnicu. E, ali ovdje se radi o tankom biskvitu koji će biti jako brzo gotov. Evo ga, naša roladica je se ispekla. Moramo sada odmah djelovati, znači pripremiti si jednu mokru krpu. Roladu, ako se slučajno negdje uhvatila sa strane dok se pekla, lagano samo ovako odvojite sa nožićem i to je to. Sada je ovako zajedno sa ovim papirom za pečenje, uhvatimo ovako za donji kraj i na opačke je stavimo preko ove mokre krpe. Krpu dobro znači namočimo i iscijedimo rukama, znači ne smije biti baš ono totalno mlažno da sad tu nešto curi po stolu. I sada pažljivo odmah, dok je sve skupa još prilično vruće, maknemo ovaj papir za pečenje. Evo, ide bez problema, ali opet nemojte biti pregrubi sa ovim, znači naglo ga trgnuti, kako se ipak ne bi nešto dogodilo i odlijepilo. Rubove krpe stavijemo ovako preko ovog našeg biskvita koji je vruć. I sada uz pomoć ove krpe, dok je sve skupa još jako vruće, pažljivo zamotamo u roladu. Pridržavajte prstima ruku sa svake strane pomalo. Lagano stisnite kako bi se ona ravnomjerno zamotala. I to je u osnovi to. Odradili smo, ja bih rekla, i najteži dio posla kada je u pitanju rolada. Sada ona mora stajati tako dugo dok se potpuno ne ohladi, ovako zamotana u ovu mokru krpu. Taj postupak potrajat će vam šta ja znam, nekakvih pola sata, 45 minuta, ovisi. Znači, mora se ohladiti i ovo je najbitniji trenutak od motanja rolade. Da se zamota vruća u mokru krpu kako bi ona, kako ne bi pucala. Jer znači, ako je čekati da se ona imalo prohladi, kada je izvadite iz pečnice, nema šanse da je smotate, pucat će makar na rubovima i to onda neće biti to. Vidjet ćete poslije kako ćemo je bez problema odmotati, upravo zato što smo ovo napravili u ovom koraku. Sada smo mirili nekakvih, kažem, 40 minuta, možemo kupiti kavicu ili napraviti nešto drugo što nam je pri ruci. Nakon što nam se roladica ohladila, ovako zamotana, idemo je sada pažljivo ovako odmotati. Nemojte raditi nagle pokrete, kako se ne bi dogodilo da se ona onako rastvori. Krpa je i dalje mokra, lagano dlanovima ruku, znači malo je ovako ispravite, jednostavno zato da možemo lakše napraviti i premazati sa nadjevom. Nadjev ovaj put, ja koristim kombinaciju pekmeza i čoko namazan, jednostavno zato što neko kod nas voli više sa čokoladnim premazom, neko više voli sa pekmezom, pa da bude za svakoga po nešto. Evo sad vidite da je i to moguće. Jednostavno ćemo pola ove biskvitne površine premazati pekmezom, a pola sa čoko namazom. Vrsta nadjeva koju ćete koristiti naravno ovisi samo o vama. To može biti, evo, najjednostavniji ovako nekakav pekmez ili čoko namaz. Možete skuhati puding pa ga pomiješati na primjer sa malo maslaca ili margarina, znači napraviti nekakvu takvu bazičnu puding kremicu pa s njom premazati. Možete napraviti samo slatko vrhnje, utući u čvrsti šlag, pa posipati sve skupa, na primjer, još sa, dodatno sa šumskim voćem, na primjer, ili sa nekim svježim voćem, nebitno, pa ćete dobiti opet biskvitnu roladu sasvim posebnog okusa. Ovo što ja danas radim, ovo je onako nekakva najobičnija, najbazičnija verzija. I na ovu drugu polovicu jednostavno nanesemo čoko namaz i opet tako u tankom sloju sve lijepo razvučemo preko cijele površine. Ako roladu želite premazati sa malo više nadjeva, da njega onako više ima, da bude deblji, svakako u tom slučaju morate računati s tim da će nadjeva onako malo iscuriti kad se bude motalo, pa evo i to isto uzmite u obzir. Bez obzira na to, da li nadjev curio, da li on ostao potpuno u sredini, jedno je sigurno, ova rolada je jako fina. Čim smo premazali sa nadjevom,
našu biskvitnu roladu idemo sada smotati, znači od ovog dužeg dijela, za početak uz pomoć ove krpe. Dobro prstima ovako stisnite kako bi u presjeku rolada nakon rezanja lijepo izgledala i jednostavno je samo narolamo. Znači, pripremite si jedan pladen na kojem će ona stajati, to može biti evo ovaj pladen na kojem je ona stajala dok se hladila. I sada samo sa ovim spojem stavimo prema dolje, kako bi se jednostavno zalijepilo za onaj naljep koji smo stavili i kako bi se puno ljepše mogla rezati. Roladu sada ovako formiranu, samo još lagano dlanovima ruke pritisnemo kako bi se onako ravnomjerno rasporedili ti slojevi unutra. I to je, dragi moji, to. Jednostavna biskvitna rolada koja se prilično brzo radi, kao što sam već prije rekla, od tih nekakvih jednostavnih namirnica, koja stvarno može zadati brige i probleme ako nemate dobar recept. Zato je ovaj recept jako dobar i sljedeći put kad idete raditi biskvitnu roladu, svakako probajte napraviti po njemu i sigurna sam da će vam uspjeti. Evo, upravo ovako kao što je meni, možete i sami vidjeti da rolada nije apsolutno nigdje cijelom svojom dužinom puknula. I upravo to smo htjeli postići. Ovu biskvitnu roladu sada ćemo ostaviti da ovako stoji nekakvih pola sata najmanje. Da se onako malo zalijepi taj naljep kako bi se onda lakše mogla rezati na tanke šnitice, otprilike centimetar do centimetar i pol debljine. Ako želite, možete još od gore posipati sa šećerom u prahu. Ako želite još jedan level više, možete od gore premazati sa šlagom ako ga imate pri ruci. I to je isto tako jedna jako dobra opcija. U svakom slučaju, napravite svoju biskvitnu roladu, nemojte dati da vam pukne i pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo. Sve sastojke koje sam ja koristila za ovaj recept svakako vam pišem dolje u opisu ovog videa, pa si provjerite i to. I naravno, budite uz recept veći neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!